Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvijetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Nebo se žari od čarobnih zraka, avantura je počela sad. Pod zvijezdama takne nebo i putujem kroz svemir, tad vrijeme nestaje, samo mašta ostaje. I moj let do neba, wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvijetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Wings, daj čarobni wings, samo moj zvijezdani let i snaga te sjajne zrake ispod tog znaka wings. U prethodnoj epizodi Bloom i ostale vile susrele su se s majstorima magije na svečanom otvorenju Alfije. Ali poslije proslave, misteriozna djevojka na izmaku snaga pojavila se iz šume, noseći sa sobom malog piksija. Bezvrijedni piksi. Vrijeme je da platiš za svoje greške. Glupa djevojko. Predaj mi piksije. Nikada! Piksiji! Nije tako lako pobijediti vilu. Stvarno? Toliko si slaba da jedva i stojiš. Ali nema veze. Reci mi gdje je njihovo selo ili ću... Nikada! Nikada! Nitko ne može preživjeti pad s ove visine, zbogom milo. Opusti se, Bloom. Znam da su prošle već 4 dana, ali probudit će se uskoro, sigurna sam. Dobro, ako ćemo već ostati budni cijelu noć, pričajmo o bitnim stvarima. Što mislite, ima li dečka? Zar ne bi više voljela da pričamo o Brandonovoj djevici? A tko je Brandonova djevojka? Ti, Stella, sjećaš se? Sunce će izaći za točno 12 minuta. O ne, nitko od nas nije ni oka sklopio. Kako ćemo sutra ostati budne? Misliš danas? Ne brini, najbolje da prespavamo predavanja. Ovo je prvi tjedan škole i predavanja nisu obavezna. Da, naravno, Stella. Divan način da započneš godinu. Dobro, dobro. Vrijeme je za spavanje. Dosta priče o dečkima. Lijepo spavaj, Bloom. Potreban ti je odmor. Teško je vjerovati da su ovi dobri ljudi nekad bili okorjeli zločinci. Ne razumijem zašto ih puštaju da ovako slobodno šeću. Mi vjerujemo u rehabilitaciju. Ovo nije zatvor. Možda, ali ovi ljudi imaju više slobode nego mi tijekom cijelog našeg života. Ali zar ne vidiš kako meditacija djeluje na njih? Mislim da to ne djeluje na sve isto. Misliš na 3 vještice koje nam je Faragonda poslala? Da, svaki dan viču bez prestanka. Nisu se nimalo popravile od kad su došli u Light Rock samostan. Nikad se neće rehabilitirati. Brate, svi se mogu popraviti.
Ovo je već treći put da šećemo istom stazom, dođemo do kraja pa se vratimo tamo gdje smo počele. Ovo je beskorisno! Nikad nećemo izaći odavde! Kad bi naša magija ovdje djelovala, brzo bismo izašle. Umorna sam. Dobro jutro, dame i gospodo, djeco i studenti. Sad ćete čuti brata Kumulusa iz Light Rock meteorološke stanice. Vremenska prognoza za sutra. Vedro nebo sa povjetarcem iz pravca sjeverozapada i temperaturom od oko 24 stupnjeva Celzijusa. Ista vremenska prognoza se očekuje i u idućih nekoliko godina. Hvala puno, brate Kumuluse. A sad nastavljamo s našim glazbenim programom. Dosta! Uništit ću tog glupog spikera! Stormy, vidi, nije samo neophodno da prestaneš s nasilnim ponašanjem, nego bi trebala isključiti zle misli. Zapamti, nema zlih misli, nema zlih postupaka. Ali gospodine Dixi, učio si nas da mrzimo nasilje. Nećemo se više tako ponašati. Ne, Darcy, saslušaj me. Mrzim takvo ponašanje. Kakva šteta što nas moraš napustiti, mala Vilo. Odustani, Bloom, uzalud se boriš. To je to. Ništa nas ne može zaustaviti. Stormy, jesi li me sad shvatila? Da! Onda ću te isključiti. Je li to pozitivnije nego uništiti? Tako je, Stormy, napreduješ. Radi što želiš. Ovdje je sve dozvoljeno. A sad vijesti. Dobrodošli u emisiju Nada pobjeđuje sve. Slušate Light Rock vijesti. Slijedi naša udarna U redu. Sigurno negdje postoji prekidač. Gdje je? pronađena su jučer blizu grada na obali. Prestani! Stormy, nisi me slušala. Ovdje je sve moguće. A sad bi mogli na trenutak obogatiti naše umove meditacijom. Nevjerojatno, i dalje ga čujem. Odakle dolazi? Ne! Prekini! Ostavi nas na miru! Kunem se kada izađemo odavde, bit ću gora nego ikada. Znam što mislite. Zar ne bi bilo lijepo kad bi sve stvari u svemiru bile dobre? Pa to nije tako. Osim toga, to nije moguće. Zato što u svemiru nema svjetla bez tame. Kad je neki oblik energije stvoren, on proizvodi suprotnu silu, podjednako jaku. Pogledajte. Što vidite? Aha, profesore, ali nema ničega. Vidite? Ono što sam učinio, uhvatio sam svjetlost koja je bila u ovoj sobi, ali ona se vidi samo kada je mrak, koji je njezina suprotnost. Kao što sam već rekao na početku ovog uvodnog sata, postojanje pozitivne energije podrazumijeva podjednako postojanje zle energije. Normalno, ove sile su izbalansirane, ali ponekad je balansu potrebna mala pomoć. Dinamična energija između dominantne i recesivne sile. Bloom! Da, profesore.
Znam da je ovo samo ponavljanje stvari, ali ovo će biti potrebno za sljedeće predavanje. Da, oprostite. Možeš li nam reći što nedostaje na dijagramu? Mislim da Stella ima iste takve naušnice. U teoriji postoji treća mnogo veća energija koja se manifestira u specijalnim situacijama. Hej, budi se! Oh, 4 dana. Prošla su 4 dana. Pif? Gdje je Pif? Ona je luda. Gleda u svoje dlanove da bi saznala koji je danas dan. Da, i pogodila je. Ima smisla. Linije pokazuju vrijeme koje je prošlo, samo što kod mene to nije slučaj. Baš me zanima kako se zove. Još uvijek ne znamo. Je li dobro? Ne izgleda baš najbolje. Djevojke, ne brinite. Vaša prijateljica je samo malo iscrpljena. Vidi, ponovno se budi. A gdje sam ja to? Sigurna si ovdje u Alfiji. Sanjala si. Tražila si Pif. Znate Pif? Gdje je ona? Je li dobro? Molim vas, recite mi. Ne brini, sve će biti u redu. Pif je tvoj Pixi, jel da? Vila i Pixi su vezani jedna za drugu, jel tako? Ona je bila prvo na što si pomislila kad si se probudila. Vidi je. Pif! Jo, hvala Bogu. Sanjala sam te, bebice. Ali u snu si me odjednom ostavila samu. Vrijeme je za ručak. Stella, nemoj se derati. Ne, hajde. O, molim te, nemoj plakati. Stella? Sendvič ti se raspada. Hej, dobrodošla u Alfiju. Pa znači, ovo je vaša škola? Da, ja sam Juza. A ja sam Flora. Ja sam Bloom. A ja sam Stella. Moje ime je Lela i nisam mogla spasiti Pixije. Pixije? Koliko ih ima? Cijelo selo? Selo? I ti živiš s njima? Pa ne baš, ja sam im prijateljica. Ti si im prijateljica i? Hej, djevojke, tiše. Ne bismo je trebali gnjaviti. Ako bude željela, reći će nam sve kad bude bolje. Hvala, Flora. Sigurna sam da će i Faragonda htjeti čuti tvoju priču. Ej, ja! Ovo je dobar trač. Ali opasno je da i vi budete u ovo umiješane. Što god da je, možda i mi možemo pomoći. Evo, popi ovo. Pomoći će ti vratiti snagu. Hvala. To je počelo odavno. Moje obitelji Pixiji su uvijek bili bliski. Svake godine bi odlazili u njihovo selo da ih posjetimo. Ali ovaj put selo je bilo prazno. Pixiji su otišli u mračnu šumu na svečanost posvećenu prirodi i samo su se Lokit i Blinky uspjeli vratiti sa informacijom da su ostale otala zastrašujuća stvorenja tame. Pixiji su se pokušali obraniti magijom, ali nisu uspjeli. I tako smo, prateći trag Katrana koji su stvorenja ostavila, otkrili gdje su odveli Pixije. Put nas je vodio kroz mračne tunele do ogromnog podzemnog dvorca. I onda smo se susreli s nekim zastrašujućim stvorenjem koje posjeduje nadljudske osobine. On je gospodar svih zlih stvorenja. I? Kako je izgledao? To je bila ogromna, monstruozna i zlokobna ptica koja je ličila Feniksu.
I onda se transformirala. Vidjela sam ga kako se pretvara u nešto nalik čovjeku. Nekakvog viteza u oklopu sa super oštrim kandžama. Blesava djevojčice, prestani s glupostima i predaj mi anđele. O ne, je li te ozlijedio? Odmah me uhvatio. Onda mi je oduzeo svu snagu. Uzeo je Lokit i Blinky i bacio u magične ćelije sa ostalim piksijima iz sela. Jesu li Pixi još živi? Pixi? Par njih je ostalo. Uspjela sam ih osloboditi, ali onda sam ih pokušala povesti sa sobom, ali nisam uspjela. Nisam ih trebala ostaviti. Dođi ovdje. Pomoći ćemo ti, zajedno ćemo ih osloboditi. Možeš računati na nas. Kibok! Jesi li izvukao informacije? Što? Kodeks se raspao na 4 dijela. Jesi li siguran? Budalo! Znam da Pixi kriju 1/4, ali gdje su ostala 3? Magics, naravno! Škole! Brate Šimel, put do viteštva koji mi hodočasnici moramo pratiti je dugačak i težak. Bez sumnje, brate Kakofoniks. Sveti Lajtrače, odakle je to došlo? Kako su uspjeli probiti štit? O, Romeo! O, Julija! O, moj dragi Romeo! Biti mlad i zaljubljen. U sjenci bukvinog drveta obgrlila me tišina u jutarnjem povjetarcu. Latica je pala, pada na vjetru. Djevojke, pokažite malo entuzijazma, inače nas nikada neće pustiti odavde. Nema šanse. To mi je ispod časti. Što se događa? Ne znam, ali mi se sviđa. Da, nešto zločesto je u zraku. Ko si ti? Bez pitanja, sad služite silama zla. Drago mi je što to čujem. Ne mogu vjerovati da smo slobodne. Ono svjetlo je bilo nepodnošljivo. Kao i ova blesava odjeća. A? Tamo! To je taj! Ovuda! O ne, vitezovi! A, evo ti! Prokletniče! Otporni su na magiju. Otporni su na vašu magiju.
Osjećam se snažno. Ovo su glumiksi. Umnožit će vašu moć. Dokažite da ste mi lojalne. U redu, djevojke, sredimo ih. Optical darkness! Zaslijepila nas je! Načulite uši! Sjetite se obuke! Odvratno. Ne, oni jednostavno ne znaju odustati. Uragan! S ovim glumiksima bit će nam lako uzeti zmajevu vatru. Glupače! Možete imati mnogo veću moć od zmajeve vatre. Veću od zmajeve? Da, i bit će moja, kao što ste i vi sada moje. Ovo mjesto me izluđuje. Imam loš predosjećaj. U sljedećoj epizodi Leila i majstori magije vode Bloom i Stelu nazad do podzemnog dvorca, gdje ih čeka gospodar zlih stvorenja i pećine prepune opasnosti. Hoće li uspjeti spasiti Pixije prije nego što bude prekasno?